Znači, danas smo na stožeru donijeli još jednu zapovijed kojom se zabranjuje rad privatnih stomatoloških ordinacija. I drugi dio te zapovijedi se odnosi na zapovijed našim domovima zdravlja da se organiziraju, da stomatološke službe budu tako organizirane, da mogu pružati nužne i hitne stomatološke usluge našim građanima. Ono što je još za vas, vjerujem, novo je najavljena aktivnost oko osiguranja prostora u koji će biti smještani oboljeli, odnosno zaraženi virusom korona, a neće biti u takvom kliničkom stanju da im je potrebno smještaj. Razgovori, odnosno pripremne radnje za slične prostore i u drugim našim gradovima, odnosno općinama. Što se tiče općeg poštivanja propisanih mjera sigurnosti, možemo izraziti zadovoljstvo i u priliku koristim da hvalit se svim našim građanima na njihovom savjesnom ponašanju u smislu poštivanja općih mjera koje su zapovjeđene i u smislu poštivanja ograničenog slobode kretanja, odnosno zabrane kretanja od 18 sati do 5. Ono što imamo nekih indicija i saznanja, a trebamo to spriječiti, zaustaviti i apelima, ali i izricanjem sankcija, jeste zloupotreba dozvola za kretanje. Želim naglasiti da su dozvole koje se izdaju za kretanje osobama isključivo vezane za kretanje od mjesta stanovanja do mjesta zaposlenja. Dakle, ta se dozvola kad netko dođe s posla doma nikako ne odnosi niti može biti alibi ili pokriće za kretanje, za privatna druženja po nekim lokalnim gostionicama, lovačkim kućama, vikendicama ili sl. Policija će intenzivirati rad na otkrivanju takvih prekršitelja i od danas ćemo svake prekršitelje tih propisanih mjera prekršajno kažnjavati i njihova imena javno objaviti. Što se tiče situacije epidemiološke u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, nakon otkrivanja prvog sumnjivog boljelog, znači prve sumnjive oboljele osobe na koronavirus koje je testiranjem potvrđeno. Testirali smo još dvije osobe koje su imale simptome i kao direktne kontakte. Testirali smo te dvije osobe odmah jučer u ranojutarnjim satima. Popodne su došli nalazi, oni su bili pozitivni. Imamo ukupno tri osobe na nivou županije koje su pozitivne na koronavirus. Još dva testiranja su učinjena u večernjim satima. Ta dva testiranja, jučer smo dobili informaciju negdje oko 9 sati, mislim da su to i mediji prenijeli. Te dvije osobe su negativne na koronavirus, one su i dalje u samoizolaciji zbog mogućnosti razvoja simptomatologije u narednom periodu. Što se tiče današnjih testiranja, danas smo testirali 4 osobe u popodnevnim satima. Bi trebali biti gotovi nalazi. Mi se toplo nadamo da će ti nalazi biti negativni. Poduzete su sve mjere i radnje koje u ovakvoj situaciji epidemiološka i zdravstvena struka preporučuje. Imamo informacije iz Njemačke, informacije iz Hrvatske, znači iz Zavoda za javno zdravstvo. Osoba koja je bila u kontaktu sa oboljelom prvozaraženom je u samoizolaciji, nije razvila simptome, pod nadzorom je. Ova u Njemačkoj isto tako je u samoizolaciji, nije razvila značajnije simptome. Što se tiče daljih postupanja, još danas, još jutros dežurna služba i dežurni i tim Doma zdravlja Široki Brijeg u suradnji s epidemiologom i policijom pravi detaljni popis osoba
zaraženim osobama, tako da ćemo u narednom periodu imati značajniji skok u broju ljudi koji su u samoizolaciji. Evo, napomenuo bih s ovog mjesta da imamo već i određeni broj osoba kojima je istekao ovaj rok za samoizolaciju od 14 dana, tako da sad otprilike pri kraju dana kad nam stignu i federalni podaci o osobama iz podaci iz Federalnog zavoda za javno zdravstvo, osobama koje su prešle granicu i naši podaci, imat ćemo otprilike oko 1000 ljudi koji će biti u samoizolaciji na području županije Zadarske. Ja apeliram s ovog mjesta da se i dalje pridržavamo svih onih mjera samoizolacije, svih onih mjera koje se protuepidemiološki, koje nam pomažu u suzbijanju koronavirusa, te bi apelirao na građane ako su bili u kontaktu s nekom osobom za koju oni sumnjaju da je bila u nekom doticaju sa ljudima koji su dolazili iz ovih zemalja ili su bili u kontaktu s ovim zaraženima, da se prijave i olakšaju rad liječničkom timu i našem epidemiologu koji će do kraja dana završiti priču oko popisa ljudi koji i rješenja i davanje rješenja za sve ljude koji su bili u kontaktu s ovim oboljelima u širokom timu. O kojem vremenskom razdoblju govorimo u slučaju sa zaraženom osobom, da li je neko imao kontakt? Znači, tjedan, dva? Vremensko razdoblje, znači, gospođa je razvila simptome dva dana prije nego što se javila tim obiteljske medicine. Znači, kontakti u principu su bili nekad prije i za sad smatramo da je oboljela dobila koronavirus od ove rodbine koja je u Njemačkoj. Znači, kontakti bi bili od negdje 13. Ovog mjeseca. Znači, svi iza kontakti s oboljelima bi trebali se javiti ako su bili u direktnom kontaktu s osobom. Što znači da će obiteljski liječnik ili liječnik dežurni na hitnoj medicinskoj pomoći uz konzultaciju epidemiologa odrediti daljnje mjere koje treba poduzeti. Negativne osobe koje su testirane jučer, znači osobe koje su testirane imaju negativan nalaz, epidemiolog je dao jasna i striktne upute za takve ljude. Tako da u posljednjih, znači, 14 dana bi dobro bilo da se sve osobe jave, a onda ćemo mi odlučiti u kojem smjeru tu treba ići. Hvala. Intenzivno poduzimamo neke radnje za uvođenje još strožih mjera i ovom prilikom možda naša mjera prenja za nam dodatni napor, dodatnu disciplinu za poštivanje, samodisciplinu i provođenje tih mjera. Ukratko, svi naši apeli, sve naše zapovjedi, mogu se svesti na jednu rečenicu. Ponašajmo se već danas tako kao da smo zaraženi. U komunikaciji s drugim ljudima, u obitelji ili izvan obitelji. Hvala vam na pažnji, pa da bude nešto novo, bit će bez nas. Još jedno nevezano pitanje, ako može, gospodine Ćosić. Recite mi, dosta političara naših i van BiH se odreklo jednog dijela svoje plaće kao socijalne pomoći zdravstvenim ustanovama. Hoćete li vi kao političari dati jedan dio svoga doprinosa? Molim vas malo distancije. To je osobna stvar svakog pojedinca i vaša i moja i ja ne bih želio koristiti ovu priliku za tu vrstu reklame ili kupljanje političkih bodova.